Vrijeme blagdana mnogima je sinonim za sreću, obiteljska druženja, trenutka u kojima se zaboravljaju problemi. S druge strane, onima koji iz ovog ili onog razloga to nemaju ili ne mogu imati, proslava Božića može izazvati potištenost, tjeskobu, čak i depresiju. U tim je trenucima važno barem pokušati ostati pozitivan. Ho, ho, ho. Dobar dan. S punom vrećom darova, djed Božićnjak zakucao je na vrata samohrane majke Rosande. Iako živi isključivo od socijalne pomoći, njezin će blagdanski stol biti bogat, zahvaljujući volonterima iz Riječke socijalne samoposluge. Antea, izvoli. Oni nam pomažu puno s time da i kod njih u samoposluzi mjesečno i dobivamo i hranu. Iako teško živi, sretno je što postoje ljudi koji se sjete te pomažu da David i Tea osjete blagdanski duh. Uz razigranu djecu teško može osjetiti blagdansku depresiju, koju, kaže psihologinja Krizmanić, najviše potiču mediji. Ima puno razumnih ljudi koji vele, teška su vremena, ali ujutro ću se probudi zadovoljan da je zdrav, da ga ništa ne boli, da čuje, da vidi, da može hodat. I dok je zdrav, uvijek ima šansu da će nešto učiniti još od svog života. Ljudi koji ne daju važnost materijalnome nisu napeti. Primjerice Nina i Marina, umjetnice koje smo zatekli na Artomatu, Zagrebačkom sajmu nekonvencionalnih umjetničkih predmeta. Treba biti pozitivan i treba vjerovati ono što radite i da će to nekako s vremenom sjesti na svoje. Lijepo je to neko veselje, bez obzira koliko utopističko i kratkotrajno bilo, ali nekako ono, napunite za dalje. A za one koji su u kriznom životnom razdoblju i blagdansko ih šarenilo deprimira, savjet. Smanjite svoje očekivanja, budite realni, pa to su ipak samo nekoliko dana koje možete provesti u obitelji. A ako nemate obitelj, potražite nekog koji je jednako tako sam kao i vi. Blagdani su dakle pravo vrijeme za empatiju i milosrđe, koji sve više nedostaju u ovom konzumerističkom društvu okrenutom brzom ispunjenju želja.